Pozdrav svima, moje ime je Adisa Bašić. Meni je neobično žao što danas nisam s vama fizički, ali evo dovijamo se kako znamo i umijemo, pa makar ovako virtualnim putem pročitat ću vam nekoliko svojih pjesama. Alipašina. Mi smo djeca iz naselja koja se nikad neće naći na razglednicama. U naš kraj turisti ne zalaze. Mi ne dobivamo predsjedničke izbore u drugom krugu i nijedan jezik ne govorimo bolje nego maternji. Ne znamo da imamo braću blizance u svim gradovima svijeta. U naš kraj turisti ne zalaze. Ovdje ništa nije znamenito. Osnovna škola, samoposluga, jedan stari orah odavno posječen. U naš kraj turisti ne zalaze i nemamo im pokazati ništa osim sebe. Preživjeli. 2 put sam tiho, da mati ne čuje i da se ne prepadne, oca sa vješala skidala. U svijetu. 92. godine žene su kupovale japanke s plastičnom ružom što dođe pored palca. Trend naravno nije trajao dugo, a muškarci puštali brkove koje će obrijati nekoliko godina poslije. Išlo se na velike koncerte u to vrijeme i neka vjenčanja slavljena su daleko od svake skromnosti. Ima porodica koje su 92. promijenile auto preslake, a mnogi su po prvi put ljetovali na španskoj obali. Život se nije prekidao ni zaustavljao. Čudan je osjećaj da se negdje život nije zaustavljao. Zanimanje. Prije sam bila pravnica, danas sam žrtva.